jednu prijateljsku utakmicu sa ekipom Tomislava, na kraju pobjeda 4:0, s obzirom na izostanak ovog prvenstvenog kola, koliko je ova utakmica sa ekipom Tomislava poslužila svrsi? Pa poslužila. Prvo moram se zahvaliti ekipi Tomislava grada što su nam izašli u susret i došli i odigrali utakmicu. Jako je teško naš protivnika, morali smo improvizirati. Odluka je takva kakva je, ne možemo mi utjecati na to i iskoristili smo da zabijemo koji pogodak, da je bilo i dosta lijepih akcija, minutažu da nekakvu 60-30 podijelimo, jer su prije 3 dana neki momci igrali cijelu, tako da nije se niko ozlijedio i dobro. Sad odmor 2 dana i pripreme za Sarajevo za 3. kolo. Koliko je možda ova odgoda poremetila planove kada je pitanje sam stručni stožer? Ne znam, to budućnost će pokazati, ali sigurno nije zahvalno. Pripremaš se za utakmice koje ti slijedi i odjednom hladan tuš, ne igra se, ali šta sad radimo? Moramo poštovati odluku Saveza i pripremiti se najbolje za utakmice koje nam slijede. Mladi nogometaš Marić Šošić postigao 3 gola u duelu sa ekipom Croatia Zmijevaca, danas ponovno gol, očito je u dobroj formi. Pa naravno, on radi dobro stvari, dosta stvari u fazi napada, ima tu još tehničko-taktičkih stvari, on je zadnji došao dok se još uklopi, dok se adaptira na momčad, vidi se da ima potencijal, da je talenat, mora raditi, mora ga ekipa prihvatiti i samo neko ovako nastavi, niko sretniji od nas. Danas niste koristili neke nogometaše, nije bilo u kadru Josipa Ćorluke, Marina Magdića, Danila Šipovca, Sadika Škriljelja i Vrtara Stankovića, također i Marija Krstovskog, u kakvom su oni stanju kada ih možemo očekivati 100%? Pa oni bi trebali ući u utorak svi u trening. Ćorluka i Magdić osjećaju povrede koje su zadobili u duelu sa Širokim. Škrijelj i, pomozite mi reći, Šipovac, oni imaju neugodnu ozljedu zgloba. Šipovac prije 2 dana na treningu se izvrnuo zglob, ali bit će bolje. Nadam se da će svi ući utorak u trening. Krstovski je osjetio jedno blago istegnuće u prednjem kvadricepsu, tako da ja se nadam da će utorak biti sve u redu, da će biti svi na dispoziciji.